Pitanje broj 25. <kuh> imam fala Allahu, Đeršanu, oca živog i pomažem koliko mogu, ali taj novac koji ja dam, pošaljem mome babi, Allah da mu se smiluje, on potroši u alkohol. Da li sam griješan što šaljem i tako dalje. Ja sam majka, imam toliko djece i gore do. U svakom slučaju, ako je insan siguran, ali baš siguran, da će taj novac otići u haram, ne treba ga slati. Treba pokušati pojasniti, treba kazati, vidi, Allah te nagradio u redu, potreban si, evo da ti pošaljem, znači e, novac u redu. Ali ako sigurno zna da će to ići u kladioncu, da će to ići za duhan, da će to ići za alkoholno, kaj, izvini, ja ti ne mogu slati zato što je to po islamu haram. Možda će biti intervenci, možda će biti ljutnji, ne mogu te automije pomoći. E sad, ako insan ne zna, on onda čini dobročinstvo svome ocu pošalje, pa znači šta on kupi. Ali ako bude siguran Sigurno zna da će to otići u haram, onda mu to neće slati, svakako da će mu pokušati na lijep način pojasniti da ne želi učestvovati u haramu. Želim da te pomognem kao roditelja, želim da ti pomognem da ti pošaljem hediju novac, ali znajući da će ti to potrošiti u haram na neispravan način, nećemo ti to slati. <clears throat>